Evo da se prvo pohvalim, ne sebe, nego ured predsjednice, što su mi poslali odgovor zbog prijave Saše Vrtariće i krim policije u Ražnju. Evo, ured predsjednice. Tako da ipak vidim da institucije rade svoj posao, a to je isto bilo ispit za njih, jer nisam rekao da se kandidiram za predsjednika Republike Hrvatske. Dakle, nosim sad ovo vajca. Evo, možeš zakopati svoj kalašnikov, ali svoju prošlost ne možeš. Zato, jer kod nas postoji ono pitanje važno, di si bio 91. I da to bi trebalo svaki političar odgovoriti, pogotovo kandidati za predsjednika. Ja osobno sam 91. imao 16 godina, bio sam u srednjoj školi i učio za alatničara u Njemačkoj, gdje sam i rođen, i obećao roditeljima da će tek nakon završenog zanata sudjelovati u ratu u Hrvatskoj. Dok si klinac, tebe to je jako bitno. Mi smo dolazili u Hrvatsku se boriti dok su ovi bježali. Tako da mogu pričitati onda i pokazati vam potvrdu prve, ne, ovo je Tomislavgradska brigada u Tomislavgradu, gdje se ono 94. se prijavio kao dragovoljac. Zatim sam bio dragovoljac u vodu stranaca pod izradnim zapovjedništvom Željka Glasnovića, koji je sad general i saborski zastupnik. Ovo je tu vojna tajna, ali mogu pročitati jedan udlomak da potvrdim svoje tvrdnje. Robert Markovčić, sin Branka, rođen 1974. godine iz Ludbrega, dotični je pripadnik prve GTMBR HVO Ante Buno Bušić kao njegov zapovjednik, navodim sljedeće. Robert Markovčić je kao pripadnik brigade bio na trenima i borio se protiv oboju agresora od Uskopaljsko-Ramske do Mostarsko-Slovačke bojišnice. Dok su mnogi Hrvati s ovih prostora ljetovali i bili po izbjeglištima od Makarske do Njemačke, Markovčić je bio na crti po kiši, snijegu i temperaturi od plus 40 stupnjeva. Pokazao se savjesnim i odličnim vojnikom. Svojim radnim navikama te visokim stupnjem svijesti i domoljublja može biti primjer pripadnicima Hrvatske vojske. Riječ je o vojniku, Hrvatu, koji još mnogo može pridonijeti obrani Hrvatske. Ono sam imao 19 godina. Tako da bi svi kandidati za predsjednika trebali reći di su bile dok je bio rat, jesu se sakrivale, kao navodno Škoro, čitam danas u vijestima, ili su isto bili na prvoj crti. Jer samo predsjednik koji zna problematiku rata znači adekvatno reagirati u ratnom stanju. Tu je onda isto ona stvar da svi budu obećavali brde doline, a malo tko bude to doista ono izvršio što je obećao. Osobno je Angela Merkel rekla da se ne mora ispuniti obećanje koje si je dato za vrijeme kampanje. Što znači da čim si veći lopov, tim dalje možeš progurati, jer ljude varaš i lažeš. Sada bi to trebalo biti kraj toga i vidimo kamo to nas vodi. Nagledao sam se previše smrti, tako da znam kaj je doista rat
i predsjednik bi trebao odgovarati na ono pitanje kaj se tiče ratnog duga Srbije. Ima mnogih tu koji se sad hvališe da budu kao predsjednike neke promijenile. Da budu natjerali da Srbija plati ratni dug i slično. Takve tenzije mogu samo opet pokrenuti novi rat. Primjerice je tu i Njemačka, zato jer su u Prvom svjetskom ratu bili prisiljeni platiti previše odštete i zato jer ih se je previše tlačilo, došlo do Drugog svjetskog rata koji bi nastavak Prvog svjetskog rata. Tako da neko previše huškanje zbog te ratne odštete moglo bi doći do ponovnog rata između Hrvatske i Srbije. Moramo znati da je temelj naplate ratnog duga od Srbije sporazum o normalizaciji odnosa između Hrvatske i Saveza Republike Jugoslavije potpisan 23. kolovoza 1996. godine. 2017. godine je se ratni dug povisio, da kažu mediji, na 82 milijuna kuna ili 11 milijuna eura. Beogradski Blitz tvrdi da Hrvatska traži 40 milijuna eura. Znači 4 puta više. Moje osobno je mišljenje da je tu lopovluk u igre. Srbi su rekli da 4 puta više bi trebalo se dati, a tko bi to dao? Naravno, srpski čovjek, srpski seljak, srpski građanin koji u biti nema ništa s time. A hrvatski građanin ne bi dobio isto ništa od toga. Tu je 4 puta veća svota spomenuta, naravno zbog toga jer bi valjda na srpskoj strani bilo te pokušalo ukrasti dva puta više nego bi bila ta svota, a na hrvatskoj strani naravno isto. Zato jer nama vladaju lopovi i kriminalce. Tako da ja kao predsjednik pokušao bih naći najbolje moguće rješenje. Tako da građanin Srbije ne bi bio opterećen, a hrvatski građanin bi dobio nešto sa time. Postoji onda isto mogućnost da, na primjer, se taj ratni dug naplati, na primjer, sa tehnologijom. Hrvatska ima te svoje puške, nove, a nema municiju. Srbija proizvodi tu municiju i tu je mogu doći do nekog sporazuma. Tako da bi ono bilo to pozitivno za obranu hrvatskog građana, a kapacitet i proizvodnja Srbije bi se povećala i Srbi bi imali više posla. Postoji onda još i mogućnost da se naplati sa zemljištem. Vidimo i sami da, na primjer, Srbi masovno sada pokušaju dobiti državljanstvo Njemačke ili Mađarske. Čini se da je dovoljno da ti djed imao njemačkog ovčara, ono, mile hund, i već dobiješ njemačko državljanstvo ako znaš da neke Njemačke. Tako da Srbi bježe iz Srbije. Ako bi pak, na primjer, se taj ratni dug otplatio sa zemljištem u Vojvodini ili slično, jasno da bi onda i srpski građani automatski postali građani Hrvatske i onda bi mogli raditi u Europskoj uniji ili drugdje. Tako da treba naći neko rješenje koje je za oba strane prihvatljivo i treba najviše paziti da se taj novac ne ukrade s hrvatske i sa srpske strane.
da je to vrlo škakljivo pitanje i ja sam sad tu okvirno samo rekao, govorim o tome šta bi se moglo napraviti. Zato jer ne želim da opet bude rata kod nas, jer samo onaj koji je bio stvarno u ratu zna šta je rat, šta je razaranje. A najviše smrti sam se gledao na svojoj strani. Znači dok ti vlastiti ljudi ginu, što je inače i uobičajeno. Ali mnogi koji huškaju na rat nemaju pojma o tome i sami nisu spremni uzeti pušku u ruke, nego žele vaše sinove slati u rat. Nek oni gine, a oni budu na sigurnome. Jer svoje djeco isto sakrivaju u inozemstvo gdje je bilo sigurno, isto kao dok je bilo Srbije 90. dok su bježali i sakrivali se, a sad će na tim predsjedničkim izborima lagati da su sami možda bili sudionici rata. Ja sam to bio na prvoj crti i baš zato ja smatram da Hrvatska treba u ovim trenucima nekoga koji može reagirati po teškim uvjetima, a teški uvjeti nam se spremaju. Da baš taj mora onda postati predsjednik države, a ne oni koji se sada možda prijavili samo zato da bi primali neke donacije, pa se možda ne budu kandidirali, ili oni koji misle kandidaturom dobiti veće mogućnosti da ukradu ono kaj je još u Hrvatskoj ostalo. I vidite sami, ako s komarcem nisam milostiv, neću to biti niti sa lopovima koji naš narod pljačkaju i kradu.